Studenti s područja grada Lepoglave imaju još nešto više od tjedan dana za prijavu na natječaj za dodjelu gradskih stipendija. Po osnovi socijalno-ekonomskog statusa dodijelit će se 25 stipendija, a 5 će stipendija biti dodijeljeno studentima koji se školuju za deficitarna zanimanja bitnih za razvoj grada. 3 stipendije bit će dodijeljene za uspjeh i postignuća tijekom studiranja. Stipendije od 700 kuna dodjeljuju se za akademsku godinu od listopada do kraja lipnja. Prijavni obrazac za natječaj može se pronaći na mrežnim stranicama grada, a listu kandidata koji ostvaruju uvjete za dodjelu stipendija utvrđuje Povjerenstvo za dodjelu stipendija. Biće objavljena na oglasnoj ploči grada najkasnije 15 dana od roka isteka za podnošenje prijava na raspisani natječaj koji ističe 28. ovog mjeseca.